U vrijeme Božića obitelj Kovačić okuplja se u svom domu. Sin Kristijan vraća se iz Njemačke, kći Lidija putuje kući iz Dalmacije, a roditelji Božena i Mirko ih dočekuju s osmijehom. Na božićno jutro mama i tata uživaju sa svojom djecom za stolom na doručku i vesele se poklonima koje su dobili. Odjednom se čuje kucanje na vratima. To je tetka Anđelka. Dobro jutro, jesam propustila darivanje? Svi se nasmiju i Kristijan odgovori. Došla si na vrijeme, uđi. A, čekaj, kaže tetka. Pozvaću onda i tetka. Nakon nekog vremena pokucaju i baka i djed. Jesmo propustili doručak? Jeste, sad će ručak, primijeti mama Božena, jer evo, za pola sata je podne. I potrči u kuhinju izvaditi pile i krumpir iz pečnice. Vidi što sam dobio od mog unuka, reče djed i krene poljubiti Kristijana. A ne, prekine ga Kristijan. To ti je djed Mraz donio, nisam ja. Ma nije, reče baka. To je mali Isus ostavio ispod bora. Ha, nasmije se djed. Vi ste zaboravili da sam ja već jako star, pa me više ne možete uvjeriti u bajke. Tko bi rekao? Kristijan se počne šaliti. Ne vjeruje u bajke, a ponaša se kao dijete. Kristijane, poviče Lidija, gle, vani je snijeg. Hajmo se sanjkati i skijati kao u djetinjstvu. Ma ne da mi se, prehladno je vani. Normalno da je hladno, pa zima je. Neće valjda sunce sijati kao kad je ljeto. Hajde, brate, molim te. Samo trebate obući tople jakne i obuti čizme da se ne prehladite, reče brižna majka. Za to vrijeme ručak će biti gotov. Još samo moram skuhati juhu. A što će biti za večeru? Upita nestrpljiv djed. Ma daj, nisi još ni ručao, već bi večerao, ukori ga baka. Djede, vikne Božena iz kuhinje. Želiš li znati jelovnik za cijeli tjedan? Svi su se počeli smijati. Ne, reci mi samo što ćemo jesti za Novu godinu. To mi je najljepša noć u godini. Bez brige, imat ćemo šampanjac, znam da te to jedino zanima. Našali se Božena. Obitelj Kovačić dočekala je Novu godinu u smijehu, sretni što su zajedno. U ponoć gledali su vatromet na nebu i čestitali jedni drugima. Sretna Nova godina. Još jednu godinu stariji, promrmljao je djed.